Kada spomenemo poljoprivredna gospodarstva obitelji Čuljak i Lovinčić iz Starog Slatinika, većina pomisli na proljetne jagode po kojima su već godinama poznati. No nakon sezone jagoda ove obitelji svoju proizvodnju odlučile su upotpuniti i uzgojem krastavaca. Na površini nešto većoj od 1 hektara plastenika najveći su proizvođači u ovom dijelu Slavonije. Krastavac je krenio u biti moj kompanjon ovoga prije 5-6 godina, poslije jagoda, da popuni se, to jest da se iskoriste ovi plastenici što vidite iza nas, da iskoriste, da ne stoje preko ljeta i preko ovoga, da ne stoje iskorišteni. Pa tako da je krenio u sadnju krastavaca i ovoga u proizvodnju. Proizvodnja ove povrtne kulture iziskuje svakodnevnu prisutnost na plantažama tijekom sezone, a uz dodatna ulaganja važno je svakodnevno njegovati svaku biljku. Ovdje imamo dvije sorte, Paraiso i Lisbou. Trenutno, prijašnje godine smo sadili Dinera, ove godine smo prešli na ove dvije sorte. Ima puno dosta manualnog rada i ovoga, dosta ulaganja. Ovoga. I svaki dan je praktički posla na tim krastavcima i nema dana bez odmora. Tehnologija proizvodnje zahtjeva dosta stručnog znanja jer radi se o osjetljivoj poljoprivrednoj kulturi. Tehnologija zahtjeva zato što su krastavci osjetljivi na kišu i na bolesti. Znači, posebice na plamenjaču i u pepelnicu. Pa zato plastenici ovi služe da zaštite od kiše i atmosferskih neprilika. Ovdje vidite ove male plastenike, a tamo malo dalje vidite te one velike plastenike baš predviđene za krasta, za kulturu. Trenutna tržišna cijena od 3 kune ostavlja dovoljno zarade nakon obračuna troškova proizvodnje, a plasman je osiguran većinom preko kooperantskih ugovora sa velikim otkupljivačima. Plasman uvijek je malo zahtjevan, ali eto imamo ugovorenu kooperaciju, to jest otkup sa Matijevićima, to jest Agrofruktusom iz Donjeg Miholjca. Cijena malo je lošija nego prošle godine je bila malo bolja, ali nije tako još loša. Sezona je dobra, kako kažu, turistička, pa turisti jedu. A nakon turističke sezone mnogi će krenuti u pripremu zimnice, što će dodatno povećati potrošnju ovog povrća. Dobar je ovo primjer i kako se na relativno malim površinama od poljoprivrede može pristojno živjeti.